Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u posljednji ovotjedni regionalni dnevnik. Evo i tema koje smo pripremili za danas. Za financiranje dugova u zdravstvu vlada predlaže poskupljenje cigareta i alkoholnih pića za čak 50%. Istražili smo što građani misle o tome. Rad na zemlji kao terapija. Hrvatski branitelj Miroslav Milovuković lijek za ratne traume pronašao u proizvodnji voća i povrća. Večeras nas očekuje nebeski spektakl, odnosno najdulja pomrčina mjeseca u ovom stoljeću. Trajat će točno 103 minute. Cigarete i alkoholna pića građani bi uskoro prema prijedlogu Zakona o zdravstvenom osiguranju trebali plaćati čak do 50% više nego sada. Tim bi se novcem trebali financirati dugovi u zdravstvu. Vlada još nije uskladila mišljenja ministara, ali je reagirala Hrvatska udruga poslodavaca koja se oštro usprotivila takvoj mogućnosti. Što o mogućem poskupljenju misle građani, istražila je naša ekipa. Može li povećanje trošarine na cigarete i alkohol riješiti probleme hrvatskog zdravstvenog sustava? Mišljenja onih na čije džepove bi takva promjena trebala utjecati podijeljena su. Dok jedni smatraju da cijene duhana i alkohola treba povećati, drugi su skloni razmišljanju da prevelika poskupljenja nisu poželjna. Ne pušim i ne pijem alkohol. I onda mi baš sve jedno. Evo gledaj, naranđe, banane, vitamine. Zdrav život. Pa da. Trebaju. Svakako. Zbog čega? Pa zato što je to samo šteti. Treba poskupiti sve što nije u granicama životnima. Treba opće zabraniti sad duvan. Da više nemaju povoda pušiti. Pa onda pogotovo zabraniti ili podebljati cijenu da ne može da kući se tim malim plaćama. Ja mislim da bi trebalo to još što prije napraviti. To je sramota ovaj zbiljam, da mi koliko u penziji, toliko moram plaćati socijalno i to, a tu od tog alkohola nek povise i koji hoće piti neki plati onda. Pa treba zato što je to luksuz. To je luksuz, ništa drugo. Vi ne pušite, ne pijete? Pa ja pušim, ali ne pijem. Ali smatram da treba, onda bi prestala da pušim. Prihvatili se prijedlog Zakona o zdravstvenom osiguranju, kako prenosi dnevni tisak, cigarete i žestoki alkohol trebali bi poskupiti za oko 50% u odnosu na sadašnju cijenu. Izdvajanje iz premija obaveznog osiguranja automobila iznosilo bi 7 umjesto sadašnjih 4%, a najviši iznos participacija za one koji ne plaćaju dopunsko osiguranje bio bi 4.000 kuna. Ne slažem se s tim toliko poskupljenja. Ako već nešto mora da to bude u nekim okvirima, a ne odmah 50%. Pogotovo ja sam u mirovini i mislim to će meni na standard, cigarete ne, ali inače ovako sve druga poskupljenja će jako djelovati. Ja to ne konzumiram, tako da meni je sve jedno, a sad vjerojatno ko to koristi neće se s tim složiti, to je ipak previše možda. Da je previše smatraju i u Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Uvođenje takozvanih preventivnih poreza kroz izglasavanje izmjena Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju nije prihvatljiva opcija jer će ugroziti radna mjesta u duhanskoj industriji pića te potaknuti razvoj crnog tržišta, a pritom neće donijeti rješenje problema u zdravstvenom sustavu niti osjetno smanjiti konzumaciju alkohola i duhanskih proizvoda, poručio je glavni direktor HUP-a Davor Majetić. Građani pak smatraju da se novac za zdravstvo može namaknuti iz drugih prihoda. Ima puno stvari gdje se troši, evo na primjer, kak nikad im ne padne na pamet stalno kad otvorim televizor, vidim kupuje se 1000 automobila, pa ovo, no, mislim to i tako dalje, sada ne nabrajam, ima masu stvari gdje bi se moglo ušparati, a oni samo prebace na građane. Ministri u vladi još se nisu usuglasili oko prijedloga zakona. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac naglasila je da podržava povećanje trošarina za troškove zdravstvenog sustava. Ministar financija Zdravko Marić potvrdio je pak da će u trošarinskom sustavu doći do usklađivanja s Europskom unijom, no o samim iznosima trošarina nije želio govoriti. Na taj podatak građani će morati čekati do objavljivanja svih detalja porezne reforme. Thank you.
Nešto više od hektar zemlje i raznovrsno povrće i voće njegova su terapija. Poduzetnička priča hrvatskog branitelja iz Orahovice dokazuje da nakon umirovljenja posla za one koji hoće raditi ima, a višak slobodnog vremena i puno truda najbolji su dokaz da se uspjeti može. Kako bi nakon ratnih zbivanja i umirovljenja kvalitetno ispunio svoje slobodno vrijeme, hrvatski branitelj Miroslav Milovuković iz Orahovice odlučio se okušati u poljoprivredi. Prije 15 godina u radu na polju usput je pronašao i svojevrsnu poslijeratnu terapiju. I onda sam došao na ideju, idem posaditi 300 jabuka, koliko sam imao zemlje, kupio zemlju i posadio jabuke. Tako smo krenuli sa jabukama, nakon 2-3 godine smo otvorili OPG, onda smo nastavili sa kupinama, posadili smo 1500 sadnica kupina, pa smo poslije kupina da pojačamo ponudu, okrenuli se nešto malo na plastenike. I zajedno sa suprugom Sanjom i sinom uspio podignuti proizvodnju koja se danas proteže na nešto više od hektar zemlje. Zasadili su i 1500 sadnica kupina, ali i sezonsko voće i povrće koje prodaju u svom gradu, u Orahovici. Uvijek su proizvodi sezonski, znači pratimo sezonu što kupac traži, od krastavca, paprike, rajčice, kupina, kupinovog vina, mrkve, pep, sve što treba za svakodnevnu potrebu našim kupcima sa područja grada Orahovice i okolice. Nije to neka pretjerana zahtjevna površina za obraditi, ali kažem, to je bitno da svaki dan smo s nečim zauzeti, zainteresirani, koja je jedna terapija, a usput i neka kunica se zaradi. Na kućnom pragu uspiju prodati gotovo sve što proizvedu, iako kupci još uvijek radije izaberu jeftinije proizvode u trgovačkim lancima. No, Miroslav tvrdi da cjenovno mogu biti konkurentni svakom proizvođaču voća i povrća. Cijene su ovdje iste, čak možda jeftinije, ali nemaju naviku. Pretežno ide se sad na bolje, pošto smo ovdje na štandovima već par godina, pa se ljudi privikavaju da je to svježa roba, da nije prskana toliko, svi znamo kad se sadi na veliko da se to mora prskati dan i noć, znači nema veze sa nikakvom ekologijom i ovisi koliko ta roba putuje od proizvođača do kupca. Kao što smo rekli, ovdje roba dolazi u roku 5 minuta. A to im je najveća prednost, jer njihovi plastenici se nalaze samo 300 metara dalje od njihovog prodajnog štanda. Sve to bilo je presudno da se jave i na natječaje za europska sredstva i mjeru potpora razvoju malih poljoprivrednih gospodarstava. Dobili smo sredstva 15.000 eura koja ćemo uložiti u postavljanje novih plastenika, kupnju mehanizacije, znači traktor, atomizer, priključke, sve priključke, mreža za jabuke. Ali i za proširenje proizvodnje. Lješnjici su sljedeći korak, ali ipak, kaže Miroslav, ništa megalomanski jer želi zadržati malu obiteljsku proizvodnju. I svaki dan se nešto radi, nešto se privređuje i to nam je koja razvojna terapija. Mislim, ja nisam jedini ko hrvatski branitelj, ima njih dosta koji se bave, pokušavaju se baviti. A osim što se bavi poljoprivredom, Miroslav je i predsjednik Udruge hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a, tako da svoju terapiju s polja prenosi i na kolege iz udruge, koji dokazuju da posla za njih ipak ima. Bude li lijepo vrijeme večeras će u Hrvatskoj biti potpuno vidljiva pomrčina mjeseca. Potpuna pomrčina počinje za nešto više od sat i pol u 21 sat i 30 minuta s takozvanim crvenim mjesecom, a najizraženija će biti u 22 sata i 21 minutu. Sve bi trebalo završiti malo poslije ponoći. Pomrčina mjeseca nastaje kada se mjesec, naš prirodni satelit u svojem kretanju oko Zemlje, nađe u položaju suprotnom od Sunca, a između njega i Sunca, naše zvijezde, nađe se naš planet. Ova će potpuna pomrčina mjeseca biti najduža u 21. stoljeću jer se nebeska mehanika pobrinula da mjesec prođe gotovo po sredini zemljene sjene i da ujedno bude u apogeju, točki kada je najudaljeniji od Zemlje, pa se giba sporije. Te dvije činjenice uzrok su da će mjesec provesti najviše vremena u zemljinoj sjeni. Zbog reflektirajuće crvene svjetlosti sa sunca na mjesec, on će poprimiti ružičasto rumenu boju. Ova pojava još se naziva i krvavim mjesecom.
Osim pomrčine mjeseca, na nebu će se jasnije vidjeti golim okom i planet Venera, Saturn te sjajni Jupiter, najveći planet u Sunčevu sustavu. Ispod mjeseca, malo desno, vidjet će se planet Mars, koji je ovoga mjeseca u opoziciji najbliži Zemlji u idućih 59.620 godina. Uz želju da snimite izvrsne fotografije koje ćete čuvati za buduće generacije, mi vas lijepo pozdravljamo za ovaj tjedan. Bio je ovo još jedan regionalni dnevnik. Lijep vam pozdrav, do ponedjeljka!